Lijep vam pozdrav naši dragi gledatelji i dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije Tu oko nas. Ugodno se smjestite i evo pogledajte što vam to donosimo zapravo u sljedećih 50 minuta. Edukacija, razvijanje zdravih životnih navika, poboljšanje i promicanje zdravlja samo su neki od ciljeva Vinkovačkog sajma zdravlja, jednog od najznačajnijih u zdravstvenom sektoru na području Hrvatske. Hrvatsko filatelističko društvo Vinkovci obilježilo 80 godina djelovanja. Ante Nadomir Tadić Šutra predstavio svoju zbirku pjesama Luč Hrvata, posvećenu djeci svih hrvatskih vitezova koji su dali život za domovinu. U gradu na Bosutu održano državno natjecanje učenika frizera, odlične rezultate postigle vinkovačke učenice. Čuli ste naše današnje teme, ostanite uz emisiju Tu oko nas. No prije nego što počnemo s našim temama, prvo ćemo pogledati najnovije vijesti. Dobar dan, vrijeme za još jedne današnje vijesti. Hrvatski sabor većinom je glasova donio zakon o postupku izvanredne uprave u trgovačkim društvima od sistemskog značaja za državu, u javnosti nazvan Lex Agrokor. Od 131 zastupnika nazočnog u sabornici za zakon su glasovala 83, protiv ih je bilo 46, dva su uzdržana. Iako je donošenje tog zakona potaknula kriza u koncernu Agrokor, iz vlade su ponavljali kako se on ne odnosi da bi se spasio jedan čovjek, u ovom slučaju Ivica Todorić, već kako bi se zaštitilo hrvatsko gospodarstvo i radnici. Trgovačko će se društvo, propisuje zakon, smatrati od sistemskog značaja ako zapošljava više od 5000 radnika i ima obveze veće od 7,5 milijardi kuna. Svim društvima koja udovolje tim kriterijima, a nađu se u gospodarskim teškoćama, omogućit će se jednak pravni okvir za postupanje. Zakonom se uređuje postupak izvanredne uprave čija su tijela sud, izvanredni povjerenik, savjetodavno tijelo i vjerovničko vijeće. Predstavnici koordinacije proizvođača i dobavljača Agrokora opet su se okupili u zajedničkoj izjavi za medije. Kažu da su u stavovima isti kao i prije nekoliko dana, a ukoliko se danas u tijeku dana ne postigne dogovor s bankama, dobavljači više neće moći nastaviti s dostavom robe. Vremena je malo, dobavljači su jedini koji upumpavaju novac u kompaniju koja je danas u poteškoćama. Danas odgovorno tvrdim da to nije održivo. Prihvatit ćemo bilo kakvo rješenje koje će u brzom vremenu pomoći dobavljačima da opstanu, poručio je generalni direktor Dukata Alen Fontana. Nakon jučerašnjeg prijema kod župana Bože Galića, djelatnici lokalnih jedinica u sektoru lovstva koji su stigli iz cijele Hrvatske, boravak u Vukovarsko-srijemskoj županiji nastavili su stručnim skupom pod nazivom Unaprjeđenje i razvoj lovstva na području Republike Hrvatske koji je održan u Svinjarevcima. Nakon uvodnog dijela razgovori i prijedlozi nastavljeni su iza zatvorenih vrata, a sudionici su se nastavili na teme jučerašnjih razgovora vezane za lovni turizam, prijedlog novog zakona o lovstvu i mjere iz europskih fondova. Nadaju se, ističu sudionici, da će se neke stvari konačno promijeniti na bolje, a doprinjeo je tome i ovaj radni susret koji je kao takav na nacionalnoj razini s predstavnicima ministarstva održan nakon punih 10 godina. Pred nama je 27. kolo Max TV prve Hrvatske nogometne lige. Sutrašnjim zagrebačkim ogledom otvorit će ga Lokomotiva i Cibalija. Trener vinkovačkog prvoligaša Mladen Bartolović nema mnogo kadrovskih problema. Među kandidata se vratio i Glavica koji je odradio kaznu zbog crvenog kartona iz susreta protiv Istre 1961. Glavica je najavljen u prvom sastavu kao i Mijoković koji je kod Bartolovićevog prethodnika Pakulta bio u posve drugom planu. Na klupu bi prema najavama iz udara momčadi preseliti trebali Petar i Matija Mišić. Početak sutrašnjeg ogleda zakazan je u 18 sati. Arbitraža je povjerena Osječaninu Andreju Burilu. Vrijeme sutra u unutrašnjosti umjereno, osobito u istočnim predjelima i pretežno oblačno. Mjestimice se očekuje i malo kiše, uglavnom u Podravini, Baranji i istočnoj Slavoniji. Najniže jutarnje temperature od 0 do 6, najviša dnevna od 10 do 15 stupnjeva Celzijevih.
Toliko u vijestima, budite s nama i u Dnevniku u 19 sati. Ostanite uz naš program. Hvala za pozornost. Doviđenja. A na početku emisije odmah još jednom lijepa vijest za sve ljubitelje kazališta. I ovaj puta smo za vas pripremili ulaznice, ovaj puta za predstavu Nakaze koja će se odigrati u petak u 20 sati u Vinkovačkom gradskom kazalištu. Sve što trebate učiniti je kao inače samo nazvati na naše brojeve telefona koji su 492865 ili 492866 kao što sada možete i vidjeti na vašim malim ekranima. A mi ćemo nastaviti u malom izdanju, naime mi... Zapravo to jeste ne mi, nego 80 godina Hrvatsko filatelističko društvo Vinkovci je obilježilo, a oni se posebno bave time malim stvarima, markicama koje zapravo naprosto obožavaju. U studiju pozdravljam predsjednika Hrvatskog filatelističkog društva Vinkovci, Josipa Matića, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Te tajnicu Hrvatskog filatelističkog društva Vinkovci, Srebrenku Takšić, također dobro nam došli. Hvala lijepo. Gospodine Matić, jedna uistinu vrijedna i lijepa obljetnica. Obilježava se, obilježena već ili u kojoj fazi je zapravo sve to obilježavanje? Dakle, ovih 80 godina neprekidnog rada i djelovanja filatelije u Vinkovcima, o čemu će tajnica nešto konkretnije malo reći, je zaista jedna obljetnica s kojom se moramo ponositi jer pripadamo u grupu najstarijih društava koja nisu prekidala rad ni u najtežim uvjetima kako tijekom Drugog svjetskog rata, tako ni ovoga domovinskog. Ali, naravno da ova 80. godišnjica podrazumijeva i određene aktivnosti koje smo planirali svojim planom rada za tekuću godinu. Prije svega i najbolji oblik popularizacije filatelije su filateličke izložbe. Tako da imamo stalnu postavu u našoj pošti. Vjerojatno ste i vidjeli kada dolazite po njihove usluge tamo. Povremeno surađujemo sa drugim ustanovama u gradu koje nam ustupaju svoj prostor, a centralna izložba će, odnosno najveća ove godine posvećena obljetnici, biti u sklopu Vinkovačkih jeseni, jer mi redovito smo prateća priredba toga programa. Evo, ja koristim ovu prigodu da našim članovima, svim onima koji vole filateliju i koji nas kroz niz ovih godina podržavaju, ujedno čestitam tu obljetnicu i pozovem ih na daljnju suradnju. Naravno, mi smo to popratili i našim tiskovinama iz kluba, pa smo tako tiskali prigodnu omotnicu i tri dopisne karte sa motivima etnologije koje ćete moći vidjeti. Da, kada se priča o filateliji, uglavnom su prve pomisli odmah idu na te samo markice. No, nisu samo markice kada se to spominje, tu su nam naravno i razglednice, dopisnice. Da, to je posebna grana. Naime, što je filatelija? To je sustavno skupljanje i proučavanje poštanskih maraka i drugih vrijednosnica. Tu ubrajamo i razna dokumentaciju iz povijesti pošte. Posebna grana je kartofilija, znači skupljanje razglednica, dopisnica sa markama, prigodnim žigovima i drugih poštanskih izdanja. U ovo modernije vrijeme, je li možda sve teže zapravo skupljati sve to? Ne, zapravo nije. To je dostupno upravo obratno. Ranije je bilo teško. Mislim, zbog toga što sve manje ljudi šalju razglednice, šalju pisma. To je činjenica da ljudi gube polako naviku pisanju čestitki, razglednica i toga. Služe se elektronskom poštom i tim modernim dostignućima. Međutim, filatelisti su nepokoljebivi, oni i dalje to prikupaju, slažu u svoje zbirke i promoviraju i nastoje stalno pridobiti novo članstvo sa manje ili više uspjeha. Kada ste posljednji puta vi poslali razglednicu? Ja sam poslao, ja vam moram reći da imam partnere u inozemstvu i ovdje u domovini filateliste s kojima razmjenjujem to. Dakle, možda mjesečno po nekoliko pisama, standardno čestitke za Božić, Uskrs, rođendane i tako dalje. Jer onaj primatelj koji primi to, kaže da mu je to draže kad je dobio pismo, nego da je dobio nekim elektronskim putem nekakvu čestitku koja se kasnije zaboravio izbriše, a ostaje kao stalan trag. Da ne zanemaremo našu drugu gošću, gospođu Takšić. Kada ste nam vi možda posljednji puta poslali razglednicu ili ste i vi također vrlo aktivni kao gospodin Matić?
Pa ja možda nisam toliko kao gospodin Matić, ali piše se i šalje se. Mislim da je bilo prije dva dana, evo, slučajno. Nemam tu potrebu tih silnih razmjena, ali evo, imam svoje nekih tema koje su mi interesantne i skupljam tematski. Ovo što je gospodin Matić spomenuo, znači poštanske marke, prigodne omotnice, evo on je tu donio par pa možda da prikaže, dopisne karte, evo jedna koja je izašla uz 50. obljetnicu Vinkovačkih jeseni, to je službeno izdanje Hrvatske pošte. Zatim nekakvih prigodnih izdanja koje je i naše društvo izdalo. Možda da prema kameri pokažemo par. Dobro, rekao sam da redovito pratimo ovaj Vinkovačke jeseni. Za 50. obljetnicu, naravno, jeseni smo izdali naše izdanje, prigodnu omotnicu, ali ja sam insistirao i uz pomoć kolega iz društva da izdamo i poštansku marku, jer 50 godina jedne priredbe ovoga karaktera značaja nije malo. Jel? Međutim, malo smo zakasnili sa programom, ali smo ih nekako pod navodnim znacima natjerani da bar izdaju ovaj dopisnice, jel? Pa evo, s ovim emblemom Vinkovačkih jeseni izašla je tim povodom dopisna karta. Što je nedavno ste slično učinili i kada je bilo u pitanju obljetnica Gradskog muzeja. Tako je. Pa mi redovito pratimo sva ovaj značajnija događanja na polju društvene djelatnosti iz novije, starije povijesti, iz kultura, športa, privrede itd. Tako da niz tih omotnica imamo izdani. Evo, ova se konkretno odnosi, tajnica ću nešto reći o samom osnivanju kluba, na objektu kojem je društvo osnovano. To je ona ugostiteljski objekt gospodina Šlimpa, danas nekada videoteka Charlie uz crkvu ovdje. Jel? Dakle, to je mjesto gdje je to osnovano. Jel? Zatim, naš opće poznati, priznati književnik Josip Kozarac. Jel? Ovo je prigodni žig koji mi predlažemo pošti i oni su to prihvatili i taj dan, to je bila 100. obljetnica njegove smrti, izdan je prigodni žig Hrvatske pošte koji je toga dana bio na upotrebi u pošti. Dakle, pošiljke koje su išle iz Vinkovaca su bile poništavanje ime. Na ovoj prigodnoj koverti smo dali sliku, fotografiju njegove rodne kuće i marku iz niza poznati Hrvati. Koliko uopće ima poznatih Vinkovčana na markicama? Pa evo, osim njega izašla je i marka posvećena Radaušu. Pa imamo Reljkovića, on je pomalo isto vezan za ovaj kraj, jel? Tako da... Julije Domac. Domac, njegove reprodukcije, njegovih umjetničkih dijela i tako, jel? Od drugih poznatih Vinkovčana obilježili smo evo i određene obljetnice. Ovdje imamo Vanju Draha, to je bila povodom 80. obljetnice rođenja i našega poznatog spikera Vinkovčanina, za kojega se mnogi iznenade kad čuju da je Vinkovčan, Ivana Hetriha. Također ovaj povodom njegove 90. obljetnice rođenja. Međutim, najvećim svojim i našim uspjehom smatram izdavanje poštanske marke posvećene gradu Vinkovcima. To je marka koja je izašla u nizu Hrvatski gradovi, posvećena našem gradu. Za motiv je uzeta Brodska imovna općina, sam ovaj tu centar. I promocija je održana u danu puštanja u promet marke, dakle 14.12.1992. godine, također sa prigodnim žigom, a mi smo predložili Hrvatskoj pošti da u žig uđe Meraja kao prepoznatljivi objekt u gradu. I naši vinkovački... Ona je još uvijek u upotrebi? Ne, da, radi se upravo o tome da je u to vrijeme naziv nominalne novčane jedinice bio hrd, hrvatski dinar. Jel? To je bila vrijednost od 100 hrvatskih dinara više kada je nastupila kuna. Marka gubi upotrebnu vrijednost, ne smije se lijepiti na pisma. Ona ima sada samo filateličku vrijednost. Jel? Koliko ih ima možda? Ona je tiskana u više navrata, negdje oko 15 milijuna i 200 tisuća komada. Uh-huh. Imajući u vidu broj pošte koja se šalje, te količine su svakako potrebne. Jel? Dalje, evo kad govorimo o tome, svaki naš građanin, organizacija, pojedinac i tako dalje mogu Hrvatskoj pošti predložiti izdavanje poštanskih maraka ako ocijene da nešto od toga to zavređuje nekakav povod. Jel? Evo, uz podršku naših članova, ja sam Hrvatskoj pošti predložio sljedeće stvari. Osim marke Vinkovaca, da izdaju marku posvećenu pokojnom predsjedniku Tuđmanu. Izašle su dvije. Zatim, ja ih zovem ambasadori Republike Hrvatske, ansambl Lado. Jedan fantastičan ansambl, o njemu ne treba trošiti riječ, jel? Povodom 60. obljetnice postojanja. I predložio sam, imajući u vidu bogatstvo naših narodnih nošnji, da se izdaje niz maraka posvećen
etnografskom tim sadržajima i ovdje imamo motive sa narodnih nošnji. Dakle, svake godine redovito izlaze po 4 marke, to se onda naziva serija, jel? 4 marke posvećeno toj etnografiji. Jel? Evo, ovo bi bila jedna nekakva lokalna tematika, Bičarac. Da, da. Izašla je marka Slavonija, tako da ima, znači, nešto. Znači, povodom 50. Vinkovačkih jeseni, jel? Broj 5. Amblem jeseni ovdje koji predstavlja nulu, išli smo sa prigodnim žigom u kojem smo stavili onu šarenu tikvicu, jel, sa odgovarajućim tekstom, i izašla je serija maraka Narodni instrumenti, jel, i tamburica. Naravno da je tamburica obilježe ovoga kraja i onda smo koristili tu marku. I sad ovo sve skupa, obzirom da je vezano i tematski i logički, naziva se filatelistička cjelina. Jel. Evo, to je predmet također. Koja je možda marka, koja je od najveće vrijednosti, ima li takva u vašem društvu? Filatelisti su naježe kad čuju takvo pitanje. Jel. Mi svoje marke cijenimo prije svega kao serije, kao vrijednost kulturnu, kako bih rekao. Ako već insistirate na tome koja je marka najskuplja, onda je to marka, kad se govori o Hrvatskoj iz područja NDH, to je blok koji predstavlja 4 vojnika, pilota, mornara, avijatičara i ne znam što je četvrto. To je ona legija koja je išla na Staljingradski front. Jel? Njena nominalna vrijednost je sada oko 25 do 30 tisuća kuna. Ali, ako se neko odluči da to kupi, razmijeni i tako dalje, to se kod takvih situacija nipošto ne radi bez atesta. Dakle, stručnjak mora procijeniti, pogledati i potvrditi da to nije krivotvorina, da je zaista iz toga razdoblja. Jel? Međutim, još jednom podvlačim, filatelisti to nikad ne gledaju kao novčanu vrijednost, nego kao vrijednost zbirke. Jel? Lijepo ste nam objasnili zapravo sa ovaj presjek 80 godina djelovanja društva. Da. Kao što ste i sami rekli, da čujemo malo od same tajnice, kako je zapravo nastalo to društvo. Evo, ja imam zapisnik. Ja imam zapisnik, ne znam, neće se vjerojatno moći vidjeti, ali to je zapisnik sa tog prvog skupa koji se održao u restoranu Emila Šlimpa, gdje se nekakvih 12 eminentnih Vinkovčana okupilo, koji su bili zainteresirani za filateliju i koji su osnovali filatelističko društvo Vinkovci. Znači, to je bilo 4. travnja 1937. Nakon toga je broj članova svake godine lagano rastao, onda je malo došao rat, pa je opadao. Tamo negdje 50. godina prošlog stoljeća bilježi ono nekakav rekordni broj, oko 100 članova. Na tome i danas možemo pozavidjeti. Koliko danas imamo članova? Danas smo na 27. Znači, nešto malo jače nego ovi s početka. Znači, ovo je stvarno jedan, uz našu zbirku maraka koju društvo posjeduje, mislim da nam je ovo najvrijednije što društvo posjeduje. Inače, danas je, znači, 27 članova. Okupljamo se svaku nedjelju tu u Dugoj ulici na broj 43. Od 10 do 12 i svi su dobrodošli, koga god zanima, a to je definitivno hobi koji je vrlo edukativan i koji vas zarobi. Koje su zapravo sve aktivnosti društva? Pa, rekao sam, osim redovitog sakupljanja nedjeljom u društvenim prostorijama, gdje vršimo preuzimanje novo izašlih maraka, ali mi se pomalo i samofinanciramo. Dolaze nam i prijatelji iz drugih društava, planiramo aktivnosti, planiramo izložbe, suradnju sa drugim institucijama u gradu. I ja bi ovom prigodom zaista rekao da postoji dobra suradnja sa Hrvatskom poštom u Zagrebu, dakle odnosi se na ovo predlaganje izdavanja maraka, sa poštom Vinkovci gdje imamo stalni posao već niz godina. Ovom prigodom se zahvaljuju i djelatnicima pošte Vinkovci koji imaju puno razumijevanja za nas, jer mi ponekad malo izvoljevamo, znate, dajte mi žigo ovdje, pa ovako, pa onako. Onda oni kaže, evo, pa vi sami odrajte. Zatim svakako Gradskom muzeju Vinkovci, Gradskoj knjižnici, Crvenom križu, osnovnim školama, hotelu Slavonija, hostelu Plus, gdje povremeno imamo te filateličke izložbe. Posebna zahvala naravno gradu Vinkovcima koji nas redovito financijski prati, jer bez njihove pomoći ne bi mogli zaista ni opstati. Vašoj kući posebno zahvaljujemo Radio Vinkovcima, Vinkovačnom listu, jer ovo što danas ovdje radimo također je promidžba filatelije. Vi nas redovito pratite, donosite vijesti iz rada. Ovom prilikom bih želio spomenuti da djelujemo i na humanitarnom planu. Naime, duži niz godina smo već u vezi sa svećenikom Stjepanom Dilberom iz Zagreba, koji je nositelj onoga titula, one ponos Hrvatske, upravo zbog zasluga na filateličkom planu.
On i njegov brat i drugi iz te družbe Isusovaca niz godina u Africi izgrađuju škole, prehranjuju tu djecu, prave stambene objekte, ambulante itd. itd. On nam redovito šalje marke, razglednice itd. Mi to otkupljujemo, novac koji prikupimo šaljemo na njegov račun, on to prosljeđuje u naravno te institucije u Africi gdje zajedno sa drugim donatorima se izgrađuju ti objekti. Dakle, radi se na tom humanitarnom planu. Redovito kažem, pratimo sva značajnija događanja u našem gradu i okolo. Sa ponosom mogu reći da smo nakon i u tijeku rata, po završetku rata, inicirali i obnovili uz pomoć kolega iz Vukovara njihov rad. Znamo šta je Vukovar, o tom ne treba gubiti riječi. I predložili smo osnivanje kluba u Iloku gdje se praktično ništa nije događalo. I sad se našao neki novi sadržaj, ljudi su se okupili, upoznali smo se i tako dalje. Da nas malo više upoznate i s ovim bedžem što je ispred vas. Ovo je zlatni znak, naime četiri naša člana. Neću poimenično odgovarati, sad sam evo donio svoj. Za dugogodišnji uspješan rad na promociji filatelije i širenju filatelije dobili su najviša priznanja Hrvatskog filateličkog saveza. To je tako zvani zlatni znak. Ovo je aneks medalje koju je izradio naš sugrađanin Vanja Radavuš. Osim što je bio kipar, bio je i poznati medaljar. Ova medalja, kako kažete, odnosno taj znak, prikazuje bračkog poštara, poštara sa otoka Brača, a on je inače izradio 1942. godine za potrebe održavanja treće filateličke izložbe u Zagrebu koji je organizirao savez. I Hrvatski filatelički savez je upravo taj znak, tu njegovu medalju izabrao za evo tu koja će biti dodjeljivana filatelistima za te uspjehe. Čuli smo mnogo o prošlosti i društva, no da čujemo zapravo što je sad pred vama u ovoj 2017. godini. Kakvi su planovi? Pa planovi su onako uobičajeno. Znači, opet nekakva izdavačka djelatnost u smislu obilježavanja različitih obljetnica. Evo, ovu godinu smo počeli sa obljetnicom društva. Nekakvo redovno izdanje koje imamo, to su Vinkovačke jeseni. Ne znam, prošle godine smo popratili 20. sajam zdravlja. Znači, uvijek gledamo da je to nekakva lijepa okrugla obljetnica, da su to obljetnice rođenja naših znamenitih Vinkovčana. Evo, rekli smo da je čak i Hrvatska pošta izdala, znači, poštansku marku i Josipu Kozarcu i Vanji Radavušu, osnivaču farmakognoze Juliju Domcu. Izdali su znači seriju maraka sa etnomotivima Bečarac i Slavonija, Lovas, etnomotiv Lovasa, znači to su tu ovi. Ja se nadam i nastojat ćemo da nekako uspijemo sa poštom dogovoriti izdavanje nekakve marke na temu Oriona i Vinkovaca kao najstarijeg evropskog grada. Pošta, da pače, kao što je rekao i gospodin Matić, pokazuje u zadnje vrijeme onako pojačani interes za rad sa mladima, što nam je recimo jako drago, i počeli su slati znači, te promidžbene materijale, poštanske marke, dopisnice, omotnice, različite blokove. Znači sve što je interesantno djeci, pogotovo ovako nekakve dječje teme, recimo nekakvo cvijeće, automobile, floru i faunu, što bi djecu moglo animirati. Počeli su slati po školama i sad evo, i nas zovu da se uključimo u nekakve radionice, tako da uspijemo i ta nekakav podmladak dobiti. Znači, to je nešto što recimo je prošle godine Hrvatska pošta izdala, to su prošlogodišnje marke, nekakvih 30 izdanja otprilike godišnje bude. Mislim, ukupna naklada svega toga je oko 8 milijuna. Znači, to su još uvijek velike. Vjerovatno dosta odlazi za van, za inozemstvo, ali ja vjerujem da evo, ovih, ne znam, oko 30 i nešto društava u Hrvatskoj koji postoji sa većim ili manjim brojem članova, da ipak nešto ostane u Hrvatskoj. Postoje nekakve radionice koje su već uhodane sa djecom, koje su po Zagrebu. Par društava radi, znači, na taj način, pa se nadamo i mi da ćemo nešto uspjeti. Nadam se i vjerujem svakako da ćete uspjeti i hvala vam što ste uspjeli doći nam danas u emisiju i hvala na gostovanju. Hvala. Zahvaljujem na pozivu i nadamo se da će biti još prigode da ovaj plemeniti hobi, kojega su nekad nazivali hobijem kraljeva, jer su ih samo oni bogati mogli skupljati. Danas to zovemo kraljevskim hobijem, dakle hobijem nad hobijima, imajući u vidu da danas u svijetu postoje milijuni i milijuni organiziranih filatelista. Filatelija je danas dostupna praktično svima i
Evo, možda je još interesantno reći da ko je izumio poštansku marku, ko je predložio. Dakle, to je bio engleski reformator pošte, gospodin Sir Rowland Hill, a istovremeno Slovenac Franz Košir također predlaže nekakve naljepnice koje bi se lijepile na te poštanske pošiljke. Međutim, obzirom da je Engleska i politički, i diplomatski, i financijski bila jača, naravno da je ovom priznato prvenstvo. Jel? Do tada, kada bi slali neku da pošiljku, vi ste plaćali uslugu donosiocu pošiljke. Zato porijeklo riječi filatelija sastavljeno dvije grčke riječi, filos i ateleija, što znači oslobođeno davanja. Dakle, vi ste već platili naljepljenje te marke tu uslugu i ne morate više davati nekome koja vam to donosi. Jel? Tako da ima još tih stvari, moglo bi se puno o tome razgovarati, ali ovo je ovako telegrafski, na brzinu malo zbrda zdola, da eto ipak približimo tu filateliju našim gledateljima. Inače, prva marka je upotrijebljena 1840. godine. Na njoj je bio lik, engleska marka, lik kraljice Viktorije. U našem kraju, tada je Hrvatska bila naravno pod Habsburškom monarhijom, 1850. godine, i ovo vrijeme do pojave poštanske marke naziva se predfilateličko doba. Nakon upotrebe maraka, kad se one pojavile kao predmet sakupljanja, govorimo o filateličkom dobu. Evo, hvala vam za kraj još jednom na ovim zanimljivostima. I još jednom eto da vam zahvalim, hvala svakako na današnjem gostovanju. Hvala. Zbog prevelikog stresa na radnom mjestu, velik broj ljudi razmišlja čak i o napuštanju posla. Posebno osjetan taj problem je kod poduzetnika. Nerijetko je upravo stres okidač koji ih dovodi i do zdravstvenih problema. No osim stresa, mnogo je zapreka vođenja zdravog života u poduzetnika. O čemu se naime i vodila glavna riječ na predavanju Zdravlje poduzetnika održano u Vinkovačkom tehnološkom parku, gdje je predavanje vodio dr. Berislav Pašalić. Brojni sastanci, preskakanje obroka, nedovoljna količina sna, tanka linija između uspjeha i neuspjeha, suficita i deficita, konstantna neizvjesnost koja se osjeća dok se gradi nešto iz ničega i vječno pitanje otkud će doći sljedeća kuna. Ovo su samo neke negativne strane poduzetništva koje je proživio i Daniel. Sve to dovodi do najvećeg minusa u životu poduzetnika. Stres, u svakom slučaju stres smeta, a zdrav način života mi puno pomaže zato što svako jutro popijem čašicu aronije čiste, popijem čašu cikle. Zdrav način života mu mnogo pomaže u preživljavanju u poduzetničkom svijetu. A da mu je zdravlje itekako važno, potvrdio je njegov dolazak na predavanje Zdravlje poduzetnika. Pa odlučio sam se doći, evo, čuti od doktora još i nešto naučiti, nešto novo čuti, primijeniti na svoj život. Baš kao i 20-ak ostalih predstavnika privatnih tvrtki, uglavnom stanara Vinkovačkog tehnološkog parka, inače i organizatora predavanja. Poučeni nekim iskustvima o zdravlju poduzetnika, nakon dobro ostvarenih rezultata, dugogodišnjeg vođenja tvrtke, tehnološki park se odlučio napraviti ovako predavanje i staviti veliki značaj na zdravlje. Rezultati kad ta dođu, a zdravlje se zanemari i onda od toga nema niko koristi. Mi o zdravlju inače razgovaramo, odnosno i pričamo i razmišljamo samo u trenutku kad izgubimo zdravlje. Bitno je o zdravlju razgovarati i o zdravlju voditi brigu onda kad ste zdravi. Zbog toga se mora djelovati preventivno, pritom pazeći na više stvari. Poput prehrane, kretanja, određenih metaboličkih promjena koje možemo svi evidentirati pa na vrijeme spriječiti razvoj kasnijih štetnih posljedica. Mnogo toga se može učiniti već malim koracima, ističe doktor, misleći prije svega na povećanje fizičkih aktivnosti. Izuzetno je važno kod sviju nas, a pogotovo kod ljudi koji su po prirodi svog posla upućeni na puno automobila, puno telefona, puno mobitela, puno radnog vremena, puno promjena boravišta i svega tog, puno stresa, puno odgovornosti. Liječnik je na koncu predavanja sažao u jednu rečenicu, kratku, ali jasnu poruku svima. Puno manje ugljikohidrata u želucu, a puno više kilometara u nogama. A sa zdravljem i nastavljamo dalje. U studiju pozdravljam koordinatoricu sajma zdravlja, Mandicu Sankoviće. Dobro nam došli. Hvala na pozivu.
Evo simbolično, 21. sajam zdravlja počinje nam upravo 21. travnja. Da. Evo 21. sajam zdravlja u Vinkovcima, 21. travnja do 23. travnja 2017. godine, 21. po redu, a u Vinkovcima 14. Možda, iako vjerujem da je već svima dobro poznato, ali možda onako možda najveći ciljevi i što su ono prioriteti zapravo sajma zdravlja. Da, svakog ovog sajma zdravlja i zapravo ove aktivnosti oko projekta Zdravi grad, međunarodnog projekta Zdravi grad, u koju mrežu učlanjeni su i Vinkovci, je zapravo osnova pokazati koliko je različiti spektar, odnosno koliko stvari i pojavnosti i svakodnevnih aktivnosti i naravno na njih vezanih znanstvenih i ostalih pojavnosti utječe na zdravlje. Dakle, od vjetra, od oblačenja, od hrane za koju znamo, pa do onih intersektorskih aktivnosti kroz urbanizam, kroz izvođenje energetske učinkovitosti, kroz gradnju, kroz organizaciju predškolske skrbi i svih onih aktivnosti koje odrađuju jedinice lokalne uprave, regionalne uprave, ali i mi kao korisnici prostora, kao stanovnici, zapravo svi zajedno svojom sinergijom koja može biti pozitivna ili negativna, utječemo na zdravlje. I upravo sajam zdravlja i odnosno projekt, međunarodni projekt Svjetske zdravstvene organizacije Zdravi grad, ima za cilj pokazati kako se na zdravlje može sa različitih pozicija utjecati da bude dobro, odnosno da bude oštećeno, pa da govorimo o bolesti. Projekt Zdravih gradova Svjetske zdravstvene organizacije ima osnovni cilj unaprijediti kvalitetu života u urbanim sredinama, bez obzira bili gradovi, općine, urbane sredine. Pri tome se ne misli samo na stanovnike, nego cjelokupan prirodni okoliš kroz suradnju. Suradnjom postići bolju kvalitetu života, a time i automatski zdravlja, i kroz zdravlje unapređenje gospodarstva, i kulturnog i društvenog života. I možemo li reći da sam zdravlja to i uspjeva? Pa ja bih rekla nego činjenica, mi imamo rezultate. Rezultati pokazuju da mi evo u kontinuitetu 14 godina u Vinkovcima održavamo sajam zdravlja, a prije toga 7 godina je bio izvan Vinkovaca, odnosno 6. Mi smo od 7. pa evo 21. 2 godine u Zagrebu, 4 godine u Osijeku i u Vinkovcima se ustalio sajam zdravlja kao jedna od najvažnijih aktivnosti Hrvatske mreže zdravih gradova, gdje očito, a evo sad smo imali priliku u ožujku 2017. godine biti na međunarodnom skupu zdravih gradova Evropske regije. Dakle, 340 predstavnika, kad smo vidjeli gdje su Vinkovci zajedno sa Hrvatskom mrežom zdravih gradova, možemo reći, nego je činjenica da su kako Vinkovci, tako i Hrvatska mreža zdravih gradova. Naravno, to je široki projekt koji bez podrške gradonačelnika gospodina Karlića, naravno njegovih zamjenika gospodina Bosančića i ostalih, to je jedna zajednička aktivnost i spona između stanovnika, stručnih službi i čelnih ljudi, jedinica lokalnih uprava koje zajedno tvore jedan program, naravno i uvjete da se mogu ostvariti ti sinergijski, odnosno suradnički odnosi, da bi mogli doći do zajedničkog nazivnika koji se zove Zdravi grad. To ne znači automatski pokazatelj u brojkama vezanim za prirodno kretanje stanovništva ili ostalim elementima gdje vidimo konkretno koliko se oboljava od nečega. Naravno, to je jedan od segmenata, ali na to kroz rad jedinice lokalne uprave zajedno sa stanovnicima određenog područja možemo govoriti o zaista boljim rezultatima. Gdje su Vinkovci? Vinkovci su, kako god to tko tumači, ali definitivno usporedbi i u konkretnom sučeljavanju sa drugim gradovima u Europi visoko u ljestvici. Evo, možemo li reći, možda teško izdvojiti od svega, što će možda biti zapravo najzanimljivije građanima? Što se da, inače pokazalo? Naravno, svaki sajam zdravlja, ono što je konstanta, mjerenje stanja organizma. Znači, tlak, šećer, ostale stvari koje su ključne, koje se mogu raditi izvan ambulante, u suradnji sa domovima zdravlja i bolničkim ustanovama i ostalim ustanovama koje su vezane za zdravstvo, to je standardna ponuda. Međutim, onaj drugi dio koji organiziramo u svakom sajmu zdravlja, to je taj edukativni dio. Zapravo ove godine nas naročito veseli prvo što imamo doista međunarodni predznak. To znači od Kanade, predstavnici sudionika iz Kanade, iz Estonije, zatim imamo iz Slovenije, iz Italije, Poljske, Grčke,
Dakle, doista smo međunarodni sajam. Naravno, to opet zahvaljujemo i različitim projektima. Govorimo o sinergiji i povezivanju različitih projekata koji se prezentiraju u sklopu sajma zdravlja. Tako da smo sa školom Bartol Kašić i njihovim projektom Erasmus Plus, zapošljavanje, odnosno stvaranje poduzetničkih navika u osnovnoškolskoj populaciji, međunarodni projekt, zapravo dobili veliki spektar. Iz različitih dijelova Europe smo dobili predstavnike gdje doista opet su to i zdravi gradovi, i Atena, i u Poljskoj, i Poljska koja je također sudionik. Dakle, to su sve, na neki način se na kraju uspostavi da su svi članovi mreže zdravih gradova Europske regije, odnosno i Kanada, Oakville, kod Toronta također. Razmjenjujemo iskustva i što je to zapravo aktivnosti smo već, ne samo iskustva, nego aktivnosti, počeli paralelno raditi ovaj projekt poduzetništvo već u osnovnoškolskoj populaciji, gdje sa tehničkom školom idemo uspostaviti na jednoj višoj razini iskustvom iz osnovnih škola. Nadalje radimo, imali smo prije nekoliko dana, odnosno utorak, sadnju prvog medenog parka, koji se neovisno od aktivnosti zapravo veže opet na školu Bartol Kašić i njihov projekt, međunarodni projekt Erasmus Plus, gdje smo krenuli neovisno svako sa svojim putem, suradnjom i razgovorom, komunikacijom se zapravo uspostavilo da radimo iste za zajednicu značajne projekte. I dolazimo do rezultata koji bi rekli, evo sad medeni park, sadimo drveće, što? Naravno da je to bitno. Bez pčela i medarstva mi zapravo nemamo zdravoga okoliša. To je direktan indikator. Vinkovci kao zdravi grad, odnosno Vinkovci kao najstariji grad Europe, odnosno mjesto naseljeno 8200 godina i više sada, zapravo možemo kroz med pratiti taj kontinuitet za čega postoje materijalni dokazi. Meda bez pčela nema bez zdravog okoliša i naravno med se neće sam napraviti, njega treba doraditi. Znači ljudi. Ljudi su nam kontinuitet, sa ljudima se radi. Ponavljam, zajednicu čine osim stanovnika nevladinog sektora, stručnih službi unutar jedinica lokalnih uprava, regionalnih uprava, naravno i politika koja to podržava. U gradu Vinkovcima su gradonačelnik i naravno njegovi suradnici, gospodin Bosančić i ostali, znači naša predsjednica vijeća, doktorica Krešić, ali tu suradnju širimo naravno i sa županijom jer pričamo o sajmu zdravlja, tko su organizatori. Što kažu stranci zapravo kada sve to vidi? Pa stranci zapravo potvrđuju svojim dolaskom, to je bitno napomenuti, i svi predavači koji su u edukativnom dijelu, imamo ih preko 111 sa današnjim danom, dolaze u svom trošku. Dakle, i naši Kanađani koji dolaze, oni dolaze u svom trošku. Znači, ne prvi puta. Šta kažu? Očito da da nisu zadovoljni našim rezultatima, odnosno suradnjom tijekom ovih godina koja se uspostavila i projektima koje uspostavljamo realiziramo unatoč daljinama. Mislim da je to najbolji pokazatelj. Dakle, radimo na način da smo u trendu i radimo ono što je interesantno svim populacijama u našem okruženju. Dakle, mi govorimo sada o zdravom gradu Vinkovcima i Hrvatskoj mreži zdravih gradova koja kroz projekt Sajam zdravlja okuplja, to je jedna od tri najvažnije aktivnosti Hrvatske mreže zdravih gradova, jeste Sajam zdravlja koji ne samo da ima lokalni karakter, prerasli smo ga davno, dakle ima i regionalni. Nama je to jako važno jer financirati i organizirati ovakvu manifestaciju, pogotovo u ovo proljetno vrijeme, izaziva dosta veliki trud i očito ovih godina smo pokazali da postoji interes i nama je veliki podstrek, odnosno zadovoljstvo vidjeti da nam se vraćaju kroz sve ove godine na štandovskom dijelu, vraćaju nam se ponovo i ponovo naši gosti, odnosno izlagači, ali i na edukativnom i stručnom dijelu svake godine širimo područje suradnika, odnosno osoba koje su voljne prenijeti znanja iz svoje struke i doista ta znanja su širokog spektra opet. Recimo, da bi interes možda ostao i malo
i ove godine svakako na ovom visokom nivou, malo nam vrijeme brzo curi, malo da pređemo zapravo kako će izgledati samo po danima sve to aktivnosti, evo ovako, kako znači, su raspoređene. 21. u 10 sati, 21. petak travnja, naravno 21. travnja u 10 sati otvorenje sajma je u dvorani Barun Trenk, Genšerova 24. Nakon toga kreće obilazak sajma i od 13 sati u Poljoprivrednom fakultetu u Vinkovcima, Genšerova 16E, kreću edukativni sadržaj, odnosno bodovani za struke. I tu ćemo imati doista veliki broj bodovanih tema. Dakle, od liječnika kroz Forum zdravih gradova i Forum osoba sa invaliditetom. Ono što je bitno napomenuti da je ove godine središnja tema ulaganje u rani razvoj i intersektorska suradnja. To je toliko široka tema što potvrđuje i program koji imamo, koji je dostupan na www.zdravi-grad.vinkovci.hr. Dakle, sve ažurirani i program i štandovi koji su već zauzeti. Ostala su nam bukvalno samo tri slobodna štanda koja ćemo naravno također imati zauzeta, možda već popunjeno i sada. Do kraja. Popunjeno. Dakle, na štandovskom dijelu definitivno 124-5 izlagača imamo na štandovima, subjekata različitih vrsta, a na ovom edukativnom dijelu, što sam počela govoriti, znači bodovana predavanja na središnju temu ulaganje u rani razvoj djece kroz intersektorsku suradnju. Bodovane teme imamo za liječnike, za ove ljekarnike, šumare, inženjere. Radimo besplatnu radionicu i to je bitno zapravo napomenuti da cjelokupni program edukativnog dijela se održava bez kotizacije. Dobiva se bodovi, dobiva se potrebni certifikati, ali organizator ne naplaćuje kotizaciju. To je važno napomenuti jer doista u današnje vrijeme dobiti edukaciju kod kuće i k tome još besplatnu je jedan od načina kako se može doprinijeti cjeloživotnom učenju i edukaciju u mjestu stanovanja ili neposredno uz njega. Vezano za teme, znači za liječnike, za ljekarnike, za socijalne radnike, simpozij, za psihologe, pedagoge, za urbano planiranje, za tehničku struku, za šumare, za veterinare. I ono je važno je napomenuti, što sam počela govoriti, da za naše izvođače radova u energetskoj učinkovitosti, znači poboljšanje, izolacije i ostale sve ključne stvari koje su bitne i obvezne u građevini danas, zajedno sa učilištem Cibale iz Vinkovaca, Građevinskim fakultetom i u Zagrebu i Ministarstvom graditeljstva i prostornog uređenja održavaju se besplatne edukacije za izvođače radova u energetskoj učinkovitosti. Od jeseni sprema se, odnosno stupa zakon vezan za energetsku učinkovitost, propisi u kojima više izvođači radova koji nemaju certifikacije, nisu prošli edukaciju, neće moći izvoditi radove. Tako da, evo, grad Vinkovci opet sa različitim subjektima u suradnji zajedno ostvarujemo uvjete besplatne, uvjete za učenje u području energetske učinkovitosti za izvođače radova. Uistinu bogat program. Hvala što ste nam sve to ovako lijepo prezentirali, a vjerujemo i sami da će, baš kao i svih ovih godina ranije, Sajam zdravlja biti lijepo posjećen. Pa evo, mi se nadamo i vjerujemo i naravno pozivamo sve Vinkovčane i naše susjede izvan Vinkovaca i susjednih županija doista da dođu, jer ponuda je doista dobra i na štandovskom dijelu, ali također i na edukativnom dijelu. I zapravo sve su informacije tekuće ažurne dostupno na web stranici projekta Vinkovci zdravi grad, www.zdravi-grad.vinkovci.hr. Evo, još jednom hvala što ste nam sve to ovako lijepo predstavili. Mi ostajemo i dalje u Vinkovcima. Naime, hodnik srednje strukovne škole u Vinkovcima nakratko se pretvorio u veliki frizerski salon i to ispunjene najboljim učenicima frizerima iz cijele Hrvatske. Prosudbeno povjerenstvo državnog natjecanja tražilo je najbolje u dvije kategorije. Izradi muške i ženske frizure, a vinkovački učenici još jednom su pokazali da spadaju u sami državni vrh što se tiče baratanja frizerskim alatima.
Radi ono što voliš i uspjeh neće izostati. Recept je kojim se vodi maturantica Vinkovačke srednje strukovne škole i uspjeha u istinu ne nedostaje. Onaj posljednji je osvojeno drugo mjesto na državnom natjecanju frizera u izradi ženske frizure. Inače, volite ovaj posao, svoju školu? Da, i posao i školu, jako. Osim Jelene, Vinkovačku školu odlično su predstavile i Laura Maslać i Matea Vorgić, pobjednica, odnosno druga u ukupnom poretku u izradi muških frizura. Majstorica nam je više za muške, pa sam nekako tako to povezala. A s kim je lakše raditi, s muškarcima ili ženama? Pa muškarci su jednostavniji nego žene. Isto mišljenje. Isto mišljenje, znači ne kompliciraju puno i nema onakvih svatovskih frizura. Uvijek isto se šišaju, uvijek su vjerni. A uvijek visoko na listi najboljih su vinkovački učenici frizeri. Odlični rezultati ravnateljicu nisu ni malo iznenadili, ništa manje od njih nije očekivala. Već godinama su među najboljima u državi, tako je bilo i na domaćem terenu. Sav uloženi trudite kako će im se isplatiti. Pa poslije ovog natjecanja učenici, najčešće pobjednici, dobivaju stipendiju, idu na akademiju, prepoznaju ih obrtnici, ali naročito zagrebački frizeri, pa ih šalju na akademiju u London i tako imaju dosta dobre reference za napredak i mogućnosti da dalje usavršavanje. Zadovoljni su bili i članovi prosudbenog povjerenstva, prije svega kvalitetom natjecanja, koja je, kako kažu, svake godine na sve višoj razini. Obraćamo pozornost prvo na da li je natjecateljska frizura, jel, to je važno, i koliko ima elemenata te natjecateljske frizure, odnosno težih elemenata. No ne čini pravog frizera samo umijeće baratanja škarama i mašinicom. Važno je i znati s mušterijama u salonu, kaže Mateo, splitski predstavnik na ovom natjecanju. Je li ono isključivo samo poslovno, frizura kakvu hoćeš, ili se tu priča možda i o hajduku, balunu? Pa u našem salonu je o svemu, sad ćemo hajduku, muški, o kladionicama, piju i tako dalje. Svoj zanat Mateo je svladao, samim tim je ostvario svoj san postati, kako kaže, pravi barber. Što i hoće, jer u salonu u kojem pohađa praksu je i dobio ponudu da ostane raditi nakon završetka školovanja. Nije Mateo iznimka. Mnogi od ovih učenika, nakon što se oproste od školskih klupa, brzo pronađu zaposlenje. A inače, jako dobro. Što se tiče naših natjecatelja, mogu reći da ova djeca koja izađu iz naše škole, koja su postigla rezultate, da budu rado primljeni u salone. A to i je najveća želja ovih mladih natjecatelja. Nimalo ekstravagantna kao frizura koje izrađuju, već prilično jednostavna. Nakon školovanja svojim rukama zarađivati novac u poslu kojeg vole. A prije nego što pređemo i na naš posljednji prilog, još jednom vas posjećamo da vam poklanjamo ulaznice za kazalište za predstavu Nakaze, koja će se odigrati u petak u 20 sati u Vinkovačkom kazalištu. Samo trebate nazvati na naše brojeve telefona 492-865 ili 492-866. A našu emisiju ćemo završiti u društvu s knjigom. Naime, u organizaciji Ogranka Matice Hrvatske Vinkovci, Ante Nadomir Tadić Šutra predstavio je svoju zbirku pjesama Luč Hrvata. Ova knjiga zapravo je kruna 35-godišnjih autorovog rada i stvaralaštva i potvrda tema kojima je ostao vjeran, prije svega domoljublju. Za autora vinkovačko predstavljanje zapravo je bila tek jedna od stanica na slavomskom putu upoznavanja čitatelja sa svojom poezijom. Na ovoj mini turneji po Slavoniji ravno našom nosim ovu Luč Hrvata, to je naslov knjige. Knjiga je satkana od tri dijela, dakle prvi dio su nove knjige, to je 10. jubilarna knjiga, drugi dio su izbor iz mog 9. knjižja već objavljenog i treći dio je jedan CD. Na kojemu je uglazbljeno 12 njegovih pjesama, među kojima je jedna od Šutrinih uspješnica Stina Pradidova. Luč Hrvata posvećena je djeci svih hrvatskih vitezova koji su dali život za domovinu. A zašto naziv Luč Hrvata? Autor navodi više razloga. Luč je, kaže, svjetlo. Luč se zove jedno selo u Osječko-baranjskoj županiji. I onda me ponukalo, Bože moj, od Luči ovdje iz Slavonije pa sve do mora mogu ispričati jednu priču i nositi tu luč, a koje može bolje nositi doli djeca poginulih hrvatskih branitelja koji su zasigurno ponosni na svoje roditelje koji su podarili svoje živote da bi mi danas mogli udisati ovu dragu i slatku slobodu.
Uz autora na predstavljanju njegove knjige u ogranku Matice Hrvatske Vinkovci govorila je i profesorica Višnja Sorčik, koja je između ostalog pojasnila da je knjiga Luč zapravo kruna 35-godišnjeg autorovog rada i stvaralaštva. Tako da su tu pjesme koje govore o jednom nacionalnom zanosu, o ratnim danima, neke pjesme koje su osobne, znači ili su ljubavne, ali uvijek se nekako vraća autor na tu temu domoljublja, po čemu je karakterističan. I za kraj, umjesto zaključka, riječ autora kao pojašnjenje svega napisanog. Vrlo je bitno što od nas traže naši pogledni suborci. Jedan je od njih mene u san došao, otprilike ovako rekao: nemoj me nikad zanijekat, brate, niti se stidjet ove svete stijene, ja sam umro za Hrvatsku i za te. Ti živi Hrvatsku i živi mene. A mi se, dragi gledatelji, opraštamo s vama, ali samo za danas. S vama smo ponovno sljedeći tjedan, kao i uvijek, srijedom i četvrtkom u 16 sati. Lijep vam pozdrav i ostanite naravno i dalje uz program Vinkovačke televizije.